nikakve šanse protiv moja 3 plavooka modra zmaja. Gotovo je, Yugi. Nikada mi nisi bio dorastao. Ne slušaj, Yugi! Kaiba je cijelo vrijeme imao 3 plavooka modra zmaja. Jedovu je kartu htio samo zato da ne bi mogla biti upotrebljena protiv njega. Moja je jedina šansa sada skupiti sve dijelove Exodije, ali u nepovoljnom sam položaju. Mislim da neću uspjeti. Špil osjeća moju neodlučnost. Ne gubi se, Yugi, ne gubi vjeru, usredotoči se. Naš simbol prijateljstva. Yugi, znaj da smo uz tebe. Yugi, moraš vjerovati u sebe. Ti to možeš, samo sredi tog Kaibu. Imaju pravo, moram vjerovati u karte kao što moji prijatelji vjeruju u mene. Izvuci svoju posljednju jadnu kartu i završimo s ovim, Yugi. U djedovom špilu nema jadnih karata Kaiba, ali zato imam nezaustavljivog Exodiju. Nemoguće. Sakupio sam svih 5 posebnih karata, svih 5 dijelova zagonetke. Exodija, to nije moguće. Nitko ga još nije uspio pozvati. Exodija, uništi!